Šego je zabio gol, naravno da se odmah čim, čim bivši igrač Hajduka zabio Hajduku, odmah kreću iste priče vezane za zašto ga klub nije istrpio, zašto klub nije, zašto je dovodio strance kad je mogao, mogao zadržati tipa sada u ovom slučaju Šegu. Kako vi gledate na to? Jel li gledati? A mislim pa... Ima, ima dosta pitanja vezano za to. A šeg Šege se... Pa mislim, evo, da sad ne čitam jedno vrati pojedno. se sezonu, ti možeš naći za prošlo, sezonske njegove nastupe dosta kritika u Varaždinu, znači u dresu Varaždina, gdje je se govorilo i o konkretnosti. I ovo i ono čak je ispadao iz momčadi, ok, guralo ga se i na napadača, Varače. tu je bilo svega i svačega, ali nije igrao dobro tu sezon, bar dio nje. I sada skalira je to ne znam koliko puta na Hajduk. Evo, skaliraj nove igrače, na primjer na tipu Bijuka koji nedostavi tri utakmice za redom, pa zamisli da se so tako nešto... Na Kalik? Da, na, na bilo, znači to su igrači, evo Kalik koji je vukao u goricu tamo, koji je dominirao tu, mislim postoje različiti leveli tu i ne, nešto ti, ok postoje neke, <laughs> postoje neke... Uh neke karakteristike koje možeš prenijeti bez obzira na kontekst igre. Ali, ono, postoji neke stvari koje ne možeš. Mislim da, da je šegi idealno koristilo to da on može igrati u ekipi gdje jednostavno nema nekog bolji od njega, koga ko, ko, ko neće izgurat i da će dobiti dovoljno vremena da dođe na to svoje. Na kraju, on je iskoristio to, ovu sezonu, ovu sezonu je započeo fantastično, i odlično gura ali u ekipi poput hajduke gdje se ti boriš za europu gdje eto u nekom trenutku pogotovo u počecima sezona se boriš i za prvo mjesto mislim da se to ne bi trpilo jednostavno takvi nekakvi periodi e, ne, ne, bi, ne bi mogao e, sačuvati svoju glavu toj, toj momčadi i onda kad ispadneš Jako se teško vratiti jer je i konkurencija puno zahtjevnija nego, nego ta u Varaždinu. Ja ću samo sam, sam naglasiti da je u njemu treća sezona u prvoj ligi u Varaždinu i četvrta je odigrao u drugu. Međuvremenu je bio u Sve su to stepenice kojima se on penjao. Ja mislim da ovaj Šego današnji ima šta raditi u Hajduku i da on može dati Hajduku i da on uh, ima karakteristike fizičke za Hajduk ima kombinatoriku, može primiti loptu u noge nešto, može napast prostor, pogotovo kad igra u jačoj momčadi, pa mu ti objasniš kume, moraš napast prostor. Od trije se lopti koje si dobio u Varaždinu, sad će 15 ići u noge uh, Livaja, možeš ti raditi razliku s 15, ne možeš trati volumen, izvoli napada prostor. Sve super. Ali on ne bi došao do toga da je, te, da je to proje u Hajduku. I ne samo on, nego sad možeš ići u dinamo zašto je dinamo doveo uh, špikića iz, uh, iz uh, gorice. gorice bio je u Dinamo, pa u hajduku pa u gorici zato što mu ne možeš dati toliko primi kada on dođe na neku razinu i pogotovo s takvom vrstom krila koje traži lop, poneku loptu u noge poneku prostor to je vrlo, vrlo teško mu dati dovoljan, dovoljan, broj prilika da dođe sa neke 23-24 godine u svoj prime. Nije bez da se, da se to naziva ono igrački vrhunac od 24. do 27. 8. 9. 30. To ovisi od poziciji. Došao u zrelost. Prije nije imao tu zrelost. Da, i mislim da, mislim da je vrlo lagano napast. Ok, u većini slučajeva Hajduk ali ono, igrače koje je Hajduk nije prepoznao. Na kraju krajeva brdo, ovih klubova ima takve pogreške, ako ćemo nazvati ovaj slučaj pogreškom, ali ono, dosta tih igrača je igralo u tim drugim momčadima, kada su bile u drugoj ligi, tu su se razvijale i tu je čak onako bilo i dosta benefita i za Dinamo i kako su oni razvijali igrače u svojoj drugoj momčadi, za hajduk koji je kada je SIX preuzeo kada je gurnio i nejašmića i Bradarić koji je iskočio iz te druge momčade i cijela ta, cijela ta generacija e, igrača osijek također mislim boško šutalo koji je mislim tada bio u, u osijeku b i svi ti e, igrači koji su poslije dolazili svi su oni dobivali nekakvu e, podlogu e, gdje se bez problema davala prilika u prilično solidnoj konkurenciji jer druga liga mislim da je razina igre mislim to nije sada toliko velika razlika od ovog dna HNL-a, naravno kada bi igrali međusobno bila bi bila bi osjetna ali mislim na, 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 na u smislu konkurentnosti ni ti nisi toliko dominantan uh, u svojoj ekipi nego se no, nalaziš u drugačijim situacijama nalaziš se u nekim utakmicama gdje ćeš ti napadati niski blok ali u utakmicama gdje ćeš biti prisiljen kroz tranziciju nešto stvarati, jednostavno daješ im različite scenarije u kojima se mogu naći i to se pokazivalo kao jako dobrim e, načinom za razvijanje tih igrača mislim ne trebamo se reći ono za španjolsku što, je, što smo što smo no. gledali gdje je ono svi reprezentativci u španjolskoj španjolskom kadru su u nekom trenutku svoje karijere sezonu dvije neki tri igrali taj niželigaški nogomet u španjolskoj većinom u svojim B ekipama, neki na posudbama, ali svi su imali taj, taj period i svi su se razvijali tako. Da, to je idealan prijelaz između juniora u seniore, ali nekim igračima je potrebno i više od toga. Da. Ne nekim, većini. Pogotovo u ligama, što smo rekli, male lige poput Hrvatske, igraš četiri puta sa svakim mladim igračima se jako... Pogledaj, evo, Baturina je vjerojatno od Alena Halilović je na mu najveći talent, najveći talent bio sa 14, 15, 16, 17 godina. Oh, Europski relevantno, mislim da ne. Ajde, sad, ovo je izgledalo jako bah. Pjaca. Ni blizu. Joško. Joško Guardiol, defanzivni igrač, ok, Joško da. Ali pričam samo o krilima, konkretno o krilima okay. pričam. Okay. O napadačima, veznjacima. Eee... Znači, cijeli svijet je sa 14 godina znao za, za Baturi. I kaže, on je imao imidž na razini uh, Halilovića i Gvardiola koja je obramben igrač. Recimo, Pjaca nije imao tajmić. Da je Pjaca imao taj imidž sa 17 godina, Dinamo ga se ne bi riješio. Ne, on bio projekt u Dinamo. To ti želim reći. Pjaca se, sjećam se, Pjaca je u lokomotivi bio u nekom trenutku unutra klupa, unutra klupa, ne, sad se više ne sjećam s, s kim se on rotirao, ali kažem, on je u lokomotivu igrao A da, u, u tom, ba, njega, se, tom njega se Dinamo riješi u tim selekcijskim uh, procesima sa 15-16 godina, što je ok. znači ne, ne pričam o tome. ono što ti želim reći, koliko jednom top, top, top talentu poput Baturine trebalo vremena da uhvati ritam i da počne raditi razliku na HNL radi Turin ima 21 punu godinu. Turin će brzo napuniti 22. On nije dijete. On tek uz, niti punu godinu dana on ne radi razliku u, u HNL. On je razliku počeo raditi u proljetni dio i radi je sad. Koliko je tu trebalo istrpiti toga da dođeš do, do, do tog leve? A to je riječ, kažem, o jedni talent koji se rađa jedan po u godinu. Neki, su, neki tu rade brže su si naveo pjaca je tu između ne znam sve 17. i 20. godine preskočio hrpu stepenica puno brže nego što se predviđalo, neki drugi su propali znači ne pričam o tome pričam da imaš imidž nekog talenta da sa 16 ili 15 godina točno znaš koji ti je igrač talentiraniji od drugog a Turina je bio taj i guralo ga se i otvaralo mu se prilike pa mu je tralo hrpa vremena. Ne znam, Olmo se izborio za te prilike. Pjaca se izborio za te prilike. Čak i Stipe Bivuk se izborio za te neke prilike. Nije imao taj onu, poguranac sa svojih 16 godina. Jože. E, prošle sezone razgovarali smo o tome, točno se sjećam, e, Gorica je prvu utakmicu u, u sezoni igrala protiv Varertina još je Sopić bio trener, ja sam pripremao tu utakmicu i gledao sam Šegu koji je na pripremama gazio. Čovjek je bio, ja sam došao tamo, ja sam je rekao, gledajte, Šego, moramo zaustaviti Šegu i, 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 to je to. I onda je ušla se, krenula sezona, Šego je protiv nas nije bio nešto i kasnije, onako, igrao je, ali nije to bilo to, nije prenio tu formu u prvenstvu. Ove godine je prenio. I to su te stvari, koje Šego može raditi u Varaždinu, ne može u Hajduku ne može u Dinamu, ne može u na posljedku Rijeci Osijeku, nema tog strpljenja i, i opravdano nema jer to su klubovi gdje moraš ti nositi ne, ne može neki klub takav, znači Šego sad ima ne znam koliko 24 godine Znači, zamisli da ga je Hajduk četiri godine čekao. Ne može Hajduk čekat četiri godine. Dinamo ne može četiri godine čekat. Zato ti napraviš, zato ide, ne znam, špikić iz Hajduka u Goricu, pa si zadržiš 50%, pa ide pršir, zadržiš se 50%, pa ide šego, zadržiš se 50%. I takve stvari. Znači, ti u jednom trenutku klub poput Dinama Hajduka ima u svom rosteru nekih izlaznih juniora, igrača za koje se vidi da su nešto talentirani, a pitanje šta će od njih biti. Neke ti procjeniš, ostaviš kod sebe. Neke pustiš, ostaviš si neke klauzule i nešto, i pustiš, jednostavno moraš pustiti, nemaš pustit, minute za tako, sve. Moraš I, I kasnije, e oni se, mislim, po meni Hajduk je sad u najboljoj poziciji, ako želi tog šegu, a treba ovo što je Miho rekao, krilo koje napada dubinu, neka, neka, nek, takav profil, Hajduk je u pol position. Ti imaš 50% ako je točno što se priša po medijima od tog igrača. Isto kako je imao za Kalika, pa ga je doveo za vrlo jeftine novce iz Gorice, za koje nije mogo dovesti jednog takvog igrača. Doveo si igrača kojeg si prije toga pustio. On je pokazao da kroz minute da se nešto razvio, vratiš ga nazad. Ja tu ne vidim ništa sporno, ništa da nešto trebaš Hajduku zamjeriti ili na Dinamu ili bilo no, kojem većem, po, većem klubu. Postavljaju ljudi pitanje kako Dinamo nije vidio Crnca, sad je Crnac otišao za 11 plus milijuna. Kako ga nije vidio? Pa vidjeli su ga, ali mu nisu mogli dati ono što su mu dali u Slavim Belupu i što smo mu dali u Poljsku. Tako je. Da su mu mogli dati, dali bi. Kako nije vidio Crnca da je Crnac dobar igrač? Šta si ti mislio, Zidim? Pa ono, slažem se i ne slažem. Uh, opet, sad ajde konkretno šego ajde konkretno Može. Ono. ne mora ne, uh, uh, opet mislim da bi u, u hajduku se puno bolje brže uh, kvalitetnije razvijao nego u varaždinu mi sad pričamo o šegi kao četiri godine jel bi hajduk mogao istrpiti te četiri godine pa mislim da ne bi mu možda trebalo četiri godine uz Koliko? Bili ne mu, znam bili, bili. mu e, samo uzet to je sad sve ajmo uzet sori prekida ajmo uzet uh, teoretski ne trebamo četiri razvit će se duplo brže dvije da može li mu dati u dvije godine neke 40 utakmica, 60, ali neke 40. Da, realno treba 3000 minuta, 4000 minuta. Može li ti to dati? Evo, onda ću vam ja postaviti kontra pitanje. A gdje se to Hajduku žuri? Hajduk je na kraju krajeva prodao stipu Bijuka s te pozicije za 8 milijuna. Znači nije da je na toj poziciji igrala moja mater Nada. Ali, u, ili ja, ne daj boš. Ok, ali bio u Hajduku njegove brojke i sve što je napravio nije... Ali, Hajdu, Hajduk, nije na kraju ostvario ništa u tom periodu, niti ušao u Europu, niti osvojio nas prvaka. Zar, bi sa ovim ušao? Ne, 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 opet ne kažem da ne, nije to planta, nego gdje se točno, sad kad malo pogledaš sad unutra, gdje se to cijelo vrijeme Hajduku negdje žuri? Zašto Hajduk nema svojit to, naslov. to vrijeme? Žuri mu se osvojiti naslov. I isto tako i Dinamu i ne znam, Rijeci i Osijeku. Svim ovima gore se malo više žuri nego Gorici. Ili Varaždinu ili Slavenu. I to... Više evo, ni se žuri. To, to su... Evo, ima... Mo, možda nije realno, ali se pa, žuri. Da, ni nisi ali ga osvojio. Okej. Evo, okay. evo po postavit ću ti na... ćemo po se nazad na, na U tom momentu kad se ti riješio Šege, kad si ga pustio, dobio je Šego prilika, onih 15 utakmica što odigra za Hajdu. Uh, manje je poznato da je meni Šego najdraži Hajdukov igrač u zadnjih 15 godina, bez ebanci. On je stvarno dobio te prilike. E sad, da si njega forsirao još tri godine, ne bi mogao razviti biuk. A na Bijuku si ti zaradio neke novce. Na, ne znam, Mlakaru si ti zaradio neke novce. Bili... Hiti, Perišić, to su sve igrači koji su igrali te pozicije ok, ajde, Perišić. Ok, ali dove si Perišića uno, prekala uno kasne, da ti igre to. Puno kasnij, okay. kasnije, puno kasnije. Mi sad pričamo ove tri godine prije toga. Kad je on otišao prvo na posudbu Dugopolje, pa se tamo nije nametio. Pa onda je otišao na posudbu u uh, Varaždin, u drugu ligu, onako, bio jako dobar u tom, ta, tom proljetni dio bio je stvarno dobar, uveo je momčad u prvu ligu. Onda prva liga, problemi. Onda druga godina prve lige, problemi. I tek sad je to, to. Hajduk u to vrijeme nije da su tamo igrali bezvezni igrači. Hajduk, koliko god to ružno zvučalo, uvijek ima neke talente. Uh, otišao on, otvorio se prostor za Bijuk. Da je on ostao zatvoren prostor za Bihuk. Uh, bijuk zato meni kad smo pričali, prije toga bilo ono bijuk se vraća. Ok, jedanput si proba nije išlo. Sve vrijeme za durdova, za nekog trećeg četvrta. Ti igrači uvijek dolaze talentirani. I to je prokletstvo što Joža kaže i Hajduka i Dinama i Osijeka i Rijeke i Blagoslov. Odjedno. Jer ti neke igrače možeš im dat određen broj utakmica, 20, 25, jedne pripreme, druge pripreme. Nisi se probio. Iza tebe još jedan talentiran. Pa i sad ti ocijeni, jel tebi talentiran i ne znam. Šego ili bijuk za ovog si dobio 8 milijuna eura ili 6 nije to, nije to sitan novac ne bi ovoga mogao prodat za 35 na kraju kreva neće ga ni, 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 ni varaš da prodat za te novce a znaš ko ti je isto dobar primjer Kiki Lovrić Kiki Lovrić je bog u gorici ne prepitkeva se da li Kiki Lovrić starta da li Kiki Lovrić može ispusat 5-6 lopti po utakmici po golu da li može sve što želi momčad slaže po Kiki Lovriću Osijek, ne slažem momča po Kiki Lovriću. Kiki Lovrić, ti dođeš, tebe se očekuje impakt. Ako ga nema, ti ćeš lijepo sjediti uz trenera na klupi. Malo, malo sad otišli smo, malo pred Ok, hoćete... Pričamo te... o dečkima od 18-19 godina koji dolaze, a ne... Ista je ista poanta, isto je Kiki poanta, godina. Ali Gorica, to, u očima Gorice, to je dečko na kojem će oni zaraditi novce. I zaradili su novce. Znači, ja ti hoću reći. A u, u... E, Samo ti hoću reći o minutama i o prigodama. U Gorici se ne propitkuje da li Kiki Lovrić igra. U Osijeku, nakon četiri loše utakmice, se apsolutno propitkuje on ne igra. To je razlika zašto ti Hajduk ne može dati minute, zašto ti Rijeka ne može dati minute, Osijek, Dinamo, a zašto ti Gorica može. I ništa protiv nijednog od tih klubova. U, ovo što je Joža rekao. Uh, Gorica znači zaraditi nešto na Kiki Lovriću, gura ga se. Hajduk, ima drugoga na kojem će zaraditi i zaradio je, to je po. ima opcije, i Pogled zaradio nema. je nije da nije zaradio, no. nije da su pustili Kikija Lovrića a forsirali nekoga na kojeg o, oh, sorry, Šegu a forsirali nekoga na kojem nisu zaradili donili su odluku i odluka ispala zapravo ispravna, jer su zaradili 8 milijuna eura ili 6,5 na, na bijuku plus ovo što su zaradili na Mlakaru to su pozicije lijevo krije bili u istom periodu zaradili 10 plus milijuna na šegi? Možda bi, ali iskreno sumnja. I jednostavno, uzmi i Hajduk u kontekstu, evo, iz perspektive trenera. Koliko je Hajduk promijenio trenera? U ovom periodu u kojem mi razgovaramo o šegi zadnjih, recimo, četiri godine. Pa šego je... Ja mislim, pa da, je, ja mislim godina. da je zadnjih 12 gostovanja u Koprivnici i Hajduk uvedilo 12 različitih trenera. Na primjer. Misliš ti, taj trener koji vodi Hajduk, on zna šta ga čeka ako nema četiri utakmice, pet rezultata. Ok, rezultat. dobro Joža, ali ne, ja, samo ti ja, hoću ja vas, ne, ja, ja razumijem šta vi Ne, ti, ali ti govoriš, ti govoriš malo uh, A to, u kontekstu. Pusti ga da kaže. <laughs> samo da, da, da završim. Ne, nekako mi se čini da razmatraš što ja kad gledam ekipu Gorice iz 2020. One korone Valdasove. Ja, ja sad kad gledam tu ekipu po imenima to, brate, može osvojiti HNL. Vaša sramota što niste ušli Ali nisu, nisu ti igrači u tom trenutku bili na tom levelu na kojem su sad ili na kojem su u bilo kojem trenutku svoje karijere. Ta, tako i šego, jedno samo mu, je, mu je, trebalo. To, to, čisto to ti hoću reći. Ja ne kažem da, da pače, ja sam s velik sam obožavatelj šege. Ali mislim da on, da nije otišao u Varaždin, ne bi napravio ovo, ne bi došao na ovu razinu, da je ostao u Hajduku, da bi propao. Uh, meni se sviđa na primjer kako Hajduk sada radi. I, sa, i okay, možda, ajde, možda ne sada konkretno u ovome trenutku, jer su pukšta si sigur igrači iz klupe, ali imaš Pukštasa, imaš sigura. Uh, Hrgović je, postavimo reći, prvo uh, tu je Prpić, uh, Durdov dolazi kao 16-godišnjak, vratarski ćemo vidjeti uskoro šta će se dogoditi po tom pitanju Buljan očigledno tu nešto kuca na vrata ovaj, Lučić je nešto zljeđen Kalinić sad šta će biti s njim kroz godinu dane ili kako već o tom potom ali poanta ovoga mojega što sam ja htio u stvari reći je da meni, su, meni je to glupost da se Hajduku, Rijeci i Osijeku žuri negdje, da se njima sad ove godine žuri, mi sad ove godine moramo to nešto napraviti a po meni možeš istrpiti Imaš to nekakvu privilegiju, može čak i istrpiti neke stvari možda više nego, na primjer, Dinamo. Jer okej, okay, nisi u svojoj prvaka.. prvakatni. Okay. Ali, ali Nema, nema veze, ja, još ja jedna godina u nizu. Pitat, Ja ću samo pitati, o zna... kojem broju utakmica o trpljenju priča? Mislim da se dosta i trpilo. Mislim ti se vrati za taj Hajduk kada, je, kada se izvukao iz financijskih problema i kada je počeo rast. Koliko puta se govorilo, duga je to cesta, polako, razvijat ćemo, bla bla bla. Ali jednostavno ti si došao sada u situaciju gdje si ti financijski dosta izdašan i da ti imaš kadar koji bi trebao biti prilično konkurentan za borbu za naslov prvaka. Naravno, e, nije favorit, ali došao si u situaciju gdje, gdje, jesi ono, donekle ravnopravan konkurent. U konkurenciji Da, i jednostavno ne, ne može se to baš usporediti. Na, na taj način ja ono, znam da je i Toplak sva vremeno govorio kada se čudi da Teklić nije dobio priliku uh, u, u Hajduku, ali jednostavno to su te Dobili su oni prilike. Tipogda nije da je, oni imaju nula utakmica za Hajduk. Oni su igrali utakmice i trenirali. Šego, Šegoj, šego ono. šego mislim konkretno Šegu, ako sam rekao da se nećemo ga da nije planta toga. 15 utakmica, jedan gol, istriljao nogom, jedan, jedan start. A dok, Zašto? Ali, ne se znam pitaš zašto. ne ne okay. I, i ja sve poštujem i, i po, poštujem i vaše mišljenje sve ne ali, ali jednostavno okej, okay, sad imaš ovaj neki zalog koji ti dolazi i dalje ok siguri pušta su možda sad već ove sezone trebali na doć tko zna iz kojeg razloga nisu bilo je tu i ozljeda ga tu zove očigledno i nekakvu drugačiju viziju i svega toga ali jedna sezona ne ja, da, da, da propustiš jednu sezonu neće se ništa dogoditi da namjerno s ciljem ideš na to da kažeš mi ove sezone pa, ne, evo, imaš i garanciju. garanciju, to je ono što ti ja želim. Ali ne, da, to, to sam mislio reći, jer ti sada govoriš o tome šta je rezultat Šege u odmah od tri sezone. Evo, Šego je već ove sezone u ovih 12 utakmica mečiro ono što je napravio zadnje dvije, tijekom cijele sezone. Znači, ono, već unutar ovih trećina prvenstva, jer nije odigrao svih 36 utakmica, ali ono, Jesi li ti trpio sigurno prošle sezone dobar dio? Jesi. Jesi li trpio svojevremeno vremeno doma Goja je koji isto puštao ko kao što pušta Šimun Hrgović sada u obrani? Jesi, trpio si ih i ono, nije da si ti uh, dobio gotove igrače nešto, nego, se, nego si, ih trpio. Isto tako ono, imaš i u ovoj momčadi igrača koji onako, možda i nisu trenutnom kvalitetom na nekoj razini, ali vjeruješ da će doći na tu razinu. Mislim da smo se uhvatili u gledanje Šege u ovom trenutku, u ovom trenutku kako, kako on sada igra, a to je nakon 80 utakmica HNL-a. 80 utakmica je bolesno velik period. Šego je bio nakrej kraja, kada je bio još igrač Hajduk, bio je na posudbi u Slavim Belupu. Zašto nije igrao tam? Jer ga i oni moraju trpiti. Ti moraš trpiti igrača, onda je pitanje šta, ćeš bit, šta će biti ako to ne upali. A vrlo često zna ne upalit. Da, jer na kraju je to ono kockanje s kim ćeš ići. Kažem, ono kad smo pričali koji je Dinamo jači, o, onaj e, prvi bjelečin ili ovaj, mislim, ako je nama sad reći, a onaj je bolji zato što znaš gdje je Gordio, znaš šta je Olmo, znaš šta je Ivan Ušec, znaš šta je ovaj, šta je onaj. Ali ono, to je sa odmakom od pet, šest sezona. Isto tako, ono, ne možeš baš ocijeniti e, to šta bi dobio od šege, kad ti imaš nekog bio kako čeka u Leo Durdova, na primjer, sada je li možda, ne znam, bubameta, neko desno krilo u Hajduku, trenutno bolje od Durdova. Pa vjerojatno je trenutnom kvalitetom, ali daje li ti takav potencijal? Ili, na primjer, što je za mene bilo možda i loša odluka iz igračke strane, ali kako su gurali Vuškovića kada je bio. Na kraju, ok, ti si imao plan njega prodati, ispunio si to to opet nije bila odluka koja on se ti gađao titulu, nego si svjesno išao, ok, igraće Vušković, nije spreman za tu razinu, igraće sve svejedno, prodosi ga. Tako da ono, već unazad koje je to dvi sezone, imaš isto takav primjer gdje Hajduk nije ganjao titulu, nego je ganjao egzistenciju.